Koljenski zlob je najkompliciraniji zlob u našem tijelu. Najkompleksniji i biomehanički zapravo najzanimljiviji. Ono što kada si običan čovjek recimo zamisli nekakav zglob, onda si zamišlja dva tijela koja zapravo su kongruentna. To bi ja opisao kada imate slovo C i onda slovo O koje tu ulazi. A kod koljena to nije tako, nego je zapravo obrnuto. Umjesto da imamo jedno konkavno, jedno konveksno zglobno tijelo, mi zapravo imamo obrnuto. Imamo dva konveksna zglobna tijela koja se dodiruju na vrlo maloj plohi, to je sa vanjske strane koljena, a sa unutarnje imamo jedno koje je malo konveksno, a drugo je konkavno, ali malo konkavno. I zapravo to je zglob koji je asimetričan, unutarnji i vanjski dio su sasvim drugačiji, nema jedan centar rotacije i zapravo je zglob potpuno zbunjujuć. Kada bi htjeli razumjeti kako zglob funkcionira, ja ne poznajem nijednog čovjeka na ovom planetu koji razumije kako taj zglob funkcionira. U tom smislu ga jako teško i liječiti, jer prvo mi kao ortopedi koji se bavimo koljenom ne možemo se pohvaliti da razumijemo sve o koljenu, ali mi se tome približavamo, mi se trudimo svaki dan shvatiti sve više i više i struka zapravo napreduje i razna istraživanja nas uče mnogim detaljima koje otkrivamo i gdje smo onda postajemo uspješni. Naravno da bi netko bio u struci prihvaćen, trebamo svi raditi i mi trebamo raditi istraživanja. Tako da i mi imamo jako puno istraživanja koje smo napravili u koljenu i mi smo zapravo jako doprinijeli znanju o koljenu na način da smo naše radove objavili u vrhunskim svjetskim časopisima sa našim rezultatima liječenja. Za neke smo dobili i međunarodne nagrade. Tako da zglob, koliko god se mi trudimo ga razumjeti, još ga ne razumijemo, ali ono što možemo reći da smo i mi dali svoj doprinos razumijevanju koljena i unapređenju liječenja u koljenu. Kako je koljeno zglob koji nije kongruentan, on mora imati ligamente koji zapravo drže ta dva zglobna tijela i daju stabilnost. Jedan od ligamenata koji je, mogu reći, najvažniji u koljenu, ali nažalost i najviše ozljeđivan, je takozvani prednji križni ligament. Postoje dva križna ligamenta, postoji prednji križni ligament i postoji stražnji križni ligament. Ono što uvijek čitamo u novinama da je nekom nogometašu su pukli križni ligamenti. To nije točno, to je iznimno rijetko. Ono što se uvijek dešava da pukne križni ligament, dakle jedan ligament i to prednji. Prednji puca puno češće, stražnji puca puno rijeđe. Kada on pukne, dolazi do nestabilnosti koljena. Ono što mi znamo da ljudi koji imaju aktivan život, koji imaju život koji zahtijeva promjene smjerova, recimo planinari, pa trebaš imati stabilno koljeno na planini kad hodaš po neravnom terenu, da ne govorim sportaši koji se bave nekim sportovima s loptom, promjene smjerovima i tako, njima je potrebno stabilno koljeno. Način kako mi liječimo osobu kod koje je došlo do puknuća prednjeg križnog ligamenta je da taj ligament moramo rekonstruirati. Mi, nažalost, njega ne možemo sašiti. On kada pukne, to je kao da je bomba pukla. On se onako raširi, raspadne se kao kupus. Postoje neke tehnike kod kojih se taj ligament može pokušati sašiti u nekim ranim fazama nakon prvih 2-3 tjedna od ozljede, ali one nisu toliko uspješne kao one tehnike kod kojih mi taj zapravo ligament zamijenimo. Znači što moramo napraviti? Mi moramo uzeti neku drugu strukturu iz koljena koja je tetivna, moramo žrtvovati jednu tetivu koja je dovoljno čvrsta, dovoljno dugačka i onda pripremiti tu tetivu u obliku presatka i onda taj presadak staviti anatomski na mjesto gdje taj originalni prednji križni ligament stoji. Sad imamo dva problema. Prvo, mi moramo čekati da to uraste u te koštane tunele koje smo mi napravili i za to treba vrijeme. A druga stvar koja nam je problem, što je to ipak tetiva, a nije ligament, i treba neko vrijeme da ta tetiva promijeni strukturu i postane ligament. To se dešava u mjesecima koji dolaze. Treba dugo vremena za to
i zato je zapravo oporavak od takvog liječenja jako dugačak. Prijašnjih godina, kada je više vladao ego među ortopedima, a manje znanje, struka i razumijevanje koljena, onda su mnogi ortopedi rekli, kad ja radim prednji križni, onda se moji sportaši vraćaju puno prije u nogomet ili neki sport. Oni su i vraćali u sport i onda su ti ligamenti opet pucali. Sjetimo se onog brazilskog Ronalda, kojeg su prerano vratili u sport. Ušao je u 87. minuti utakmice, igrao je za Inter tada, napravio je trzaj lijevo, trzaj desno, lego opet na pod se ispočetka. Tako da smo razumjeli s vremenom da ne možemo ubrzati biologiju, ne možemo te procese ubrzati, moramo ih poštovati i zato je povratak u puni sport negdje između 9 mjeseci, čak i godinu dana. Znači imamo primjere gdje se ljudi vrate nakon 9 mjeseci u puni sport, ali imamo primjere gdje se nakon godinu dana još nisu vratili jer je taj proces biologije kod nekih ljudi brži, kod nekih ljudi sporiji i to moramo poštovati. Zglobna hrskavica je tkivo koje je debelo 2 do 3 mm i nalazi se na krajevima dugačkih kostiju i čini zglobnu površinu. Mi možemo mirne duše reći da koliko je dobra zglobna hrskavica, toliko je dobar zglob. Kada imamo zglobnu hrskavicu, taj zglob funkcionira više ili manje, ovisno o tome da li imamo meniske, kakvi su menisci i tako dalje, ali to je zglob koji funkcionira. Nažalost, kada se hrskavica potroši, taj zglob prestane funkcionirati, bol postaje konstantna i mi zapravo tim ljudima možemo pomoći jedino na način da im koljeno zamijenimo. Dakle, postoje razne tehnike kako se to koljeno može zamijeniti. Ugrađujemo takozvane endoproteze. Endoproteza može biti totalna, tako da se zamijeni cijelo koljeno, ali jako često koristimo puno blaži zahvat, jednostavniji zahvat, koji se zove ugradnja djelomične, odnosno parcijalne proteze. I to radimo u situacijama kada nije cijelo koljeno oštećeno, nego samo dio koljena i onda mi zamijenimo samo taj dio koljena. Mi zamijenimo oko recimo 15% koljena. I to je jako dobro jer se ti ljudi puno prije oporave, imaju puno kvalitetniji život, puno manje komplikacija i čak 30% njih nam kaže da imaju takozvani forgotten knee, odnosno zaboravljeno koljeno. A to je da kad se rehabilitiraju, prođe dovoljno vremena, da zaborave koje koljeno su operirali, da je to toliko dobro im ta proteza legne. Jel da? Tako da su te parcijalne proteze zapravo jedno fantastično rješenje, ali u određenim situacijama kod ljudi koji imaju točno tu vrstu oštećenja. Jako smo ponosni što smo dali jedan veliki doprinos u jednom konceptu koji je jako popularan zadnjih 20 godina, a to je kako izliječiti koljeno kod kojeg se zglobna hrskavica oštetila, odnosno kako napraviti to da čovjek koji je dobio osteoartritis, potrošila mu se hrskavica, da ga liječimo na način da ne ide na ugradnju umjetnog koljena. Postoji jedan koncept kojeg je zapravo pokrenuo jedan ortoped koji se zvao Gavrilo Avramović ili Zarov. Znači, što je on radio? On je u Rusiji živio u jednom gradu po Kazni, to je bilo vrijeme Staljinovog doba, u kojem nije bilo ničega osim tvornice rezervnih dijelova za avione. I kako je bio ortoped, imao je briljantan um, on je zamolio osobu s kojom se on sprijateljio, koji je bio direktor te tvornice, koji je isto bio tamo po Kazni, da mu daje razne žice i razne te ostatke tih tvorničkih dijelova. I on je od njih stvarao konstrukcije koje su zapravo, mi ih danas zovemo vanjski fiksatori. On je te konstrukcije metao oko udova i sa žicama spajao kosti i na te konstrukcije zapravo te žice spajao. I radio je čuda. Znači, radio je to da ljudi kojima su pukle kosti, da ih je tako spajao izvana. Ljudi koji imaju kraću nogu im je produljivao. Ljudi koji su imali tumore, nakon što je tumor izvadio, onda bi im na to mjesto gdje fali kosti povukao dio kosti i nadomjestio tu kost sa tim konstrukcijama.
A jedna od stvari koje on tada radio i s kojima se igrao je bilo da je razdvajao zlobne površine oštećenih dijelova koljena i čekao je da vidi što će se desiti. I desilo se to da je na tom mjestu kod mnogih ljudi, ne kod svih, ali kod mnogih, urastalo jedno tkivo koje je zapravo ožiljkasto tkivo koje je nadomjestilo hrskavicu. I tako je zapravo liječio te ljude. On je imao jedan problem, naravno, a to je da je živio u Sovjetskom savezu i kad je on htio tu svoju tehniku i tu svoju metodu propagirati po Europi, došao je recimo u Švicarsku, onda bi ga pitali, super, mi smo jako sretni sa tom vašom pričom, ali recite mi, imate li vi komplikacija kakvih? Onda je njegov odgovor uvijek morao biti, u Sovjetskom savezu nema komplikacija. A zašto? Jer svaki puta kad je išao van, onda bi bio pozvan u KGB i tamo bi mu objasnili da će uvijek neko slušati, nek pazi šta priča. Tako da je trebalo jako dugo vremena da nam opet struka prihvati te njegove ideje i mi danas imamo cijeli jedan dio ortopedije koji se bavi vanjskim fiksatorima. Postoji jedna grupa u Belgiji i Nizozemskoj koja je zapravo tu njegovu ideju unaprijedila na način da je koristila vanjske fiksatore i kod ljudi koji su zapravo, kojima se hrskavica se oštetila zbog osteoartritisa i trebali su dobiti umjetno koljeno, oni su im razdvojili zlobne površine tijekom 6 tjedana i čekali da vidi što će se desiti. Sa tim fiksatorima vanjskim razdvojili su i držali su nogu koja je bila potpuno ispružena 6 tjedana. I što se desilo? Kad su oni maknuli te vanjske fiksatori, noga je bila ukočena. Ti pacijenti nisu mogli saviti nogu i trebalo je 6 mjeseci agresivne fizikalne terapije da dobiju istu pokretljivost kao i prije operacije. Ali, kad se to dobilo nakon 6 mjeseci, su vidjeli da je na tom mjestu postoji jedan novi sloj koji je zamijenio zglobnu hrskavicu i tim ljudima su odgodili umjetno koljeno na 5, 10, čak i 15 godina. Super priča. I sad smo došli mi sa jednom idejom da vidimo možemo li mi to unaprijediti. Možemo li mi napraviti takvu konstrukciju fiksatora kod koje ćemo razdvojiti zglobna tijela, ali napraviti sustav mehanizama koji će omogućiti da se koljeno za to vrijeme pokreće, da se ne bi ukočilo tih 6 tjedana. I uspjeli smo to napraviti, dobili smo međunarodne patente za to, patentirali smo taj mehanizam Americi, Europskoj uniji, Indiji, Kini, Australiji, Kanadi i Švicarskoj također. I počeli smo s time liječiti ljude i rezultati su nam jako zanimljivi i jako dobri. Ono što je najvažnije, rezultat nam je zapravo više manje sličan ili isti kao kod ovih belgijskih, nizozemskih kolega, ali kako se naše koljeno pokreće čitavo vrijeme, kad smo skinuli vanjski fiksator, pacijent je u roku 7 dana imao isti opseg pokreta kakav imao prije operacije. Znači nije morao čekati dugačku i mukotrpnu fizikalnu terapiju kod koje bi se na silu savijalo koljeno. Mi smo to izbjegli. Jako smo ponosni na to. I to je zapravo jedan hrvatski proizvod, jer svi ljudi koji su u njemu sudjelovali su zapravo iz Republike Hrvatske. Znači sva pamet, znači cijeli tim, otprilike 80 ljudi je zapravo su bili iz Hrvatske. I jako smo na to ponosni, što je to zapravo potpuno hrvatski proizvod, a dobili smo međunarodno priznanje na način da smo ga patentirali u svim ozbiljnim zemljama. Tako da smo jako ponosni na to i to je jedna od stvari koje mi zapravo nudimo. Nažalost, to nije za sve ljude, moraju biti mlađi ljudi, do 65 godina života, još do 70 toleriramo, ali dalje više ne. I ono što je jako bitno da je to unutarnji dio koljena samo, isključivo. To su inače oni ljudi koji bi dobili parcijalnu protezu, I ono što nam je jako važno da je menisk sačuvan, da nije prethodno odstranjen menisk, jer menisk čuva to novo tkivo. Ako bi mi nekog liječili koji nema menisk, onda bi se to vrlo brzo opet potrošilo. Tako da jako smo ponosni, ali to nije za sve ljude, nego za mlađe ljude i to je naš doprinos opet kojeg smo dali struci da pokušamo unaprijediti, bolje razumjeti i unaprijediti zapravo liječenja za naše pacijente.